Na otvorenom zimskom bacačkom mitingu u Splitu olimpijske pobjednice Sandra Perković i Sara Kolak na najbolji mogući način otvorile su sezonu. Sarino koplje letilo je do 65 metara i 23 cm, što je drugi rezultat sezone, a Sandra je ponovno prebacila 70 metara, što je već na startu najbolji hitac u svijetu, 70 metara i 23 cm. Pa evo, jako sam zadovoljna samim rezultatom, četvrtu godinu zajedno preko 70 metara i pod ovim uvjetima, ovo ja mislim bila najgore nacije što se tiče uvjeta, nikad nije bilo ovako hladno, nikad nije ovako puhao taj neki čudan vjetar koji nije ni doprinosio ni odnosio disku. Očekivala sam iskreno nakon druge serije kada sam bacala 69 metara da će to ići ipak malo dalje, nisam se mogla tehnički snaći, mislim da je to što su se mišići počeli hladiti i jednostavno se nije mogla držati topline na nivou na koju sam ja željela, ali kažem 70 metara, to je opet 7 metara dalje od druge na rang listama, ja ne mogu se tome prižaliti. Imamo oko 120 sudionika iz 4 zemlje, naravno ono što sve najviše interesira je da na današnjem natjecanju imamo dvije olimpijske pobjednice, što se može usporediti sa dijamantnom ligom. Ono što je, nažalost, malo je vrijeme loše, ali nadam se da će cure svoju formu realizirati, znači Sandra i Sara. Pa evo, vidit ćemo, mislim da u sezonu krećemo dobro, po dvorani se već vidi da su rezultati dobri. Danas je paralelno su i Balkanske igre, znači jedna generalna provjera u Beogradu u Kombak areni gdje će biti prvenstvo Europe. Tamo smo isto jaki, naši džokeri su, što bi rekli, u formi i mislim da će današnji dan biti vrlo, vrlo znakovit i bitan za hrvatsku atletiku. Sandra inače i svoj rekord ostvarila u vjetrovitim uvjetima, na ovaj s Mosora, dosta hladan, onemogućio je kraljici već sada skidanje starog rekorda. Pa ove godine drugačiji format, više nema 7 mitinga dijamantne lige, sada su 5, od toga su 4 kvalifikacije kada se skupljaju bodovi. Nakon skupljenih bodova odlazimo u finale gdje se bodovi brišu i ko pobjedi u finalu osvaja dijamantnu ligu. To je novi zanimljiviji način natjecanja, ali ne ide na ruku svim nama sportašima koji smo na nekom visokom nivou cijelu sezonu, pogotovo što će biti finale dijamantne lige poslije svjetskog prvenstva u Londonu, također poslije Hanžeka, a baciti pred domaćom publikom pod takvim pritiskom i željeti biti najbolji, opet ostati koncentrirani i biti spreman za finale, bit će teško, ali radimo na tome. Pripreme u Splitu odrađene su baš kako treba. Disk je letio 4 puta preko najboljeg rezultata do danas, a čak i u startu zaželjela oboriti rekord da nije bilo ovakvog vjetra. Sandra je u top formi i još će nas dugo nagrađivati ovakvim rezultatima. Da, ove godine je svjetsko prvenstvo u Londonu na stadionu na kojoj je praktički sve počelo, tako da nekako se želim tamo vratiti da u jednom trenutku budem vlasta svih titula koje posjedujem, a ove godine znate da iz 2015. godine fali titula svjetske prvakinje.